Ej! Ej, Jasu. Pa di si ti? I ono, nemate dva mjeseca, ajde dođi, vrati se u Zagreb, ajmo vodi dalje. A gle, da gledaš što ja gledam, ne bi se ni tebi baš vraćalo na posao. A osim toga, nije da ima nešto zanimljivo u Hrvatskoj, sve je dosadno, tak da ono... Ne da mi se. Kaj briješ, kak nema, ništa nije gotovo, ali sad će predsjednički izbori upravo krenut. Joj, Borna. A kog boli k*** za predsjedničke izbore, znaš ono, ne znaš koji kandidat je gori od kojeg. Ne zanima me. Okej, okay, dajde zajebi to, slušaj, unutarstranački ispadi izbori u DP-u, dakle DP se raspada. DP? DP se raspada iznutra. Zato li kao da Čipe krade pare iz udruge koja se bavi istraživanjem ratnih zločina. Radić ne može proći sigurnosnu provjeru, dakle totalni shit show. Kužiš, hoću doći. Halo? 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 Domagoj? Halo? Halo? Dobro večer svima i dobrodošli u 425. Prime Time, moj prvi nakon 9,5 tjedana, kao film. Samo što nisam toliko hrane rasuo pored frižidera jer je hrana dosta skupa. Borna i Jan su obojica na zasluženim odmorima, hvala im na svemu učinjenom dok sam odsustvovao, nek odmore, a ja samo vozim ovu epizodu. I znam, mnogima nije drago što me vide, ali ako preskočite idućih 9,5 tjedana, što je bio zbilja loš film kojeg je i trebalo preskočiti, nećete me više nikad vidjeti. Obećavam. Ne znam jesam propustio što god bitnog u svijetu što se dogodilo dok me nije bilo, nešto kao da baš i nije bilo ničeg zanimljivog u svijetu ovog ljeta, ali evo me da uskočim u vruću političku jesen, nažalost ne vruću samo politički, nego i klimatski, jer eto, sad i rujan ima toplinski val, pa ako smo i dalje u ljetnim vrućinama, red je i za jedan dobar špijunski triler ili komediju. Ono što su objavili srpski tabloidi, njihov ministar policije je potvrdio. Uhitili su muškarca kojeg bija sumnjiči za špionažu u korist Hrvatske, no nije otkrio ni jednu drugu informaciju. Mi smo davali samo logističku podršku kad je reč o samom hapšenju. Tako da to je više pitanje za njih nego što bih ja mogao da odgovorim na to pitanje. Ali sigurno da je da postoji pojačani interes bezbednosnih struktura raznih za naš prostor i to sve bezbednosne službe rade po određenim propisima. Sve što je izvan toga što spada u krivično dela će biti naravno sa naše strane sankcionisan. Aha! Srbija uhvatila hrvatskog špijuna. E, nadam se da je zbilja špijuna, ne samo možda neki podstanar u nečoj dvorišnoj zgradi, koji u Beogradu pokušao otvoriti krojačku radnju. Srbiju onako vode paranoični čvorovići što vide špijune i neprijatelje države posvuda, a osobito među svojim stanovništvom što prosvjeduje protiv njih. Kupuju Ilija i Đuro još skupije avione od Hrvatske, iako im srpske danice još teže nego hrvatske danice izlaze na kraj scenama u prodavnicama. Sjede i gule krompire pod crvenim žaruljama, jer Ilije jure špijune i zadužuju se da kupuju avione od Francuza. Kasnije se pisalo po tabloidima da je taj hrvatski špijun sve priznao, ali znamo kako je Đuro iskamčio svojom teškom rukom to priznanje. Ti dakle ne znaš tko mi je brat, a? Ne znaš kom je brat? Sve su priznali. Da su plaćeni, da su organizovani, da pripremaju velike akcije. Naš piju neka ne brine, Đuro mu je već oprostio što ga je tukao jer je tako lijepo surađivao i sve priznao. No ako on i je već sve priznao, ovaj naš profesor na čelu Ministarstva vanjskih poslova ne priznaje ništa. Na naš upit SOA nije odgovorila, a sa Zrinjevca demanti. Nije se dogodilo. Nešto kasnije ministar Radman poručuje, pokušavamo otkriti što se događa. Pa nemamo doista nikakvih saznanja, mi smo to isto pročitali u medijima, mi smo u kontaktu i sa našim veleposlanstvom, tako da niti znamo tko je uhićen, zašto je uhićen, tako sve ono što smo vidjeli u medijima, to su naša saznanja. Ovdje sam sklon povjerovati Radmanu da on inače...
Ovdje sam sklon povjerovati Radmanu da on ništa ne zna, jer inače izgleda kao čovjek koji ništa ne zna o ničemu, pa što bi znao o tome imamo li mi tamo nekog špijuna ili ne. Čovjek ne zna imovinsku karticu ispuniti, niti baratati s jednim materinjim i dva strana jezika koje sve tobože govori, pa što bi znao gdje mu je neki špijun. Da kako sve ovo ne bi bio špijunski triler dostojan Jana Fleminga s Temua, da se u sve nije umiješala jedna atraktivna pjevačica. Na prijelazu Bajakovo kasno na večer u nedjelju srpska granična policija odlučila je zadržati pjevačicu Severinu Vučković i to na nekoliko sati. Točno je da sam imala bliski susret s organima reda i čudoređa na hrvatsko-srpskoj granici sa srbijanske strane. U nedjelju oko 19.45 došla sam do graničnog prijelaza Bajakovo na srbijanskoj strani sa svojim menadžerom. Trebala sam pjevati na jednom 18. rođendanu. Međutim, sudbina nije tako htjela. Pretres automobila, razgovor o razlozima putovanja. Severina ističe da je ubrzo shvatila da situacija postaje ozbiljna. Reagirala je njena hrvatska odvjetnica. Nisu je rekli da je se stavlja na teret bilo kakav verbalni delikt kažnjiv po propisima Republike Srbije. Ispitivali su je o njezinim izjavama i stavovima vezano za Srebrenicu i genocid, što nije bilo nužno ispitivanje. Ona smatrala zastrašivanjem i maltretiranjem. Zatražila je svoje osobne dokumente i povratak u Republiku Hrvatsku, što je na kraju i omogućen. Kako god mi to zadržavanje pravno definirali, ono je ipak bilo oduzimanje slobode na nekoliko sati, jer se ona nije mogla vratiti niti nastaviti svoj put, i o svemu smo radi toga izvijestili Ministarstvo vanjskih poslova. Ministar tvrdi da je takvih situacija već bilo, ali da za ovo nisu znali. Nisam, gospodin, mislim, to sam mjesto vidio u medijima. Gospođa Severina Vučković nije se nama obratila, ali to isto bilo jedno od pitanja o kojim smo razgovarali na sastanku s ministrom vanjskih poslova Đurićem, da takve situacije zadržavanja, nepotrebnog zadržavanja hrvatskih građana, da bi se s time ta praksa trebala prestati. Da, dok ne izmislimo neke strojeve za čitanje misli ljudi koji prelaze granicu, mora se sve ovako ručno. Što mislite o Oluji, o Srebrenici, o Jasenovcu? Pa to je bitno. Pa ne želite valjda da u Srbiji netko pjeva, a da ne misli da je Oluja genocid, Srebrenica laž kao slijetanje na mjesec, a u Jasenovcu da je ubijeno milijun Srba. To je za njihovo dobro, da se utvrde činjenice. Ne želite usred koncerta uzviknuti s pozornice pozdrav Smederevo i ruke gore svi koji misle da je Oluja bila legitimna vojna akcija za oslobođenje međunarodno priznatog teritorija Republike Hrvatske, koja je nažalost dovela do egzodusa Srba, a nad onim koji su ostali počinjeni su mnogi nekažnjeni ratni zločini kao i paleži i pljačke. Ne bi to dobro prošlo. Zato je tu četverosatno edukacijsko-rehabilitacijsko ispitivanje na granici. S druge strane, ministar Radman opet ne zna ništa o ničemu, nije obaviještena i nije mu se Severina obratila za pomoć, što isto puno govori o tome kakav je ministar vanjskih poslova. Iskreno, da zaglavite negdje u nekoj stranoj zemlji, zar bi od Radmana tražili pomoć? Uz njegove komunikacijsko-diplomatske vještine, možda vas domaćini iskrate za glavu, ali ne iz Srbi. Evo, neka nam ovaj šlager pevač, što se od pevanja ne bi leba na EO, objasni kako je to sa Severinom sasvim normalna stvar. Srpski ministar unutarnjih poslova pokušao je objasniti akciju granične policije i usput otkrio da ovo nije iznimka. Dapače, kaže Dačić, postoje spiskovi. Severina nije ni privedena, ni uhapšena, ona je kontrolisana i sa druge strane njoj je omogućen ulazak u zemlju s tim što, to sam već jutros rekao, mi ćemo, da ne bi se ponavljale, da ne bi dolazilo do raznih zloupotreba ovih situacija, mi ćemo ukinuti sve spiskove koji se mogu odnositi na nešto, što za sve spiskove, osim za one koji predstavljaju, koji vrše krivično delo. Tako je, nije uhićenje ni privođenje, nego kontrolisanje. Jel, nije govno, nego kereći debelo crijevno sfinkterski izbačaj viška na travu. I Srbija ima spiskove, a na tim spiskovima nisu zločinci, šverceri, mafijaši, nego eto ljudi koji su kritizirali srbijansku demokratski izabranu vlast ili njezine postupke oko litija, na primjer. A ta vlast onda sasvim demokratski radi spiskove takvih ljudi, da kad im
dođu na granicu, objasne neke stvari. Ako može SAD u Guantanamu držati ljude bez optužnice i dokaza cijela desetljeća, pa što ne bi Srbija par sati Severinu? Dačić pokušava relativizirati slučaj žaleći se da Hrvatska u isto vrijeme privodi ljude zbog puno manjih stvari. Kada vi u Hrvatskoj imate čovjeka koji sluša radio u svojim kolima i ima i sluša pesmu i vi ga uhapsite zbog toga. Ako svaki dan se dešava ovo što se dešavalo, da se ljudi odbijaju ulazak u zemlju i tako dalje, nemoj sada neko da nam soli pameti, da nam deli lekcije oko toga. Svaka zemlja ima pravo da nekome odbije bez obrazloženja ulazak u zemlju. Dobro je šlager pevač, smiri se, naravno da svaka zemlja ima to pravo, ali onda to odmah kažete, a ne 4 sata nekog maltretirate i kažete ajde sad slobodno možete ući. Neka hvala, ne treba. Reci odmah, ne može i doviđenja, a ne ovo, može, ali malo torture prvo. Ha? Mada slažem se oko ovoga s ovim uhićenim odvjetnikom, čovjek lijepi po fejsu četnikovanje, pa kad nikoga za ustašovanje ne privodimo u, na i iza Thompsonovih koncerata, pa što i njega maltretiramo zbog njegove četno nostalgije. Ima li smiješnije stvari na ovom svijetu od ljudi koji dođu u Hrvatsku snovidjet veliku Srbiju, a? Meni je to urnebesno. Nas ovdje to ne ugrožava, a čovjek je redikul. Win-win. Nažalost, hrvatska policija trenira strogoću. Pa je neki dan kaznila oca iz Beograda jer mu je dijete usred kaštela iz auta pokazivalo 3 prsta. Što je zbilja idiotski. To privođenje, ne pokazivanje 3 prsta. Mislite da dijete shvaća šta pokazuje, gdje to pokazuje. 1995. par dana prije Bljeska išao sam u Zagreb sa starcima i 2 brata, a naoružanim srpskim patrolama sam uz autocestu pokazivao 2 prsta sa stražnjeg sjedišta Golfa. Ni mater ni čača nisu imali pojma šta ja radim iza. Budala od 10 godina, zapaljena mala Hrvatina provocira Srbe. Ali mandrila iz kaštela koji je ovo troprst je strašno ga je okinulo, e on je slijedio čovjeka po gradu, snimao ga, dizu to na Twitter dok ga nisu priveli i odrapili mu kaznu. I bravo Asu, ako mali nije imao potencijala biti veliko Srbin, nakon ovog maltretiranja ima puno veće izglede. Sve u svemu, jedne su nam države, jednu ugrožava pjevačica, drugu 3 prsta na dječjoj ruci. Za dan bezbednosti ima da se setimo junaka koji su nas spasili od obje pojave. E sad, nažalost, Hrvatska nije demokratska država kao Srbija gdje je sve unisono od predsjednika do premijera i predsjednice parlamenta, pa onda kod nas nedemokratski stalno dolazi do sukoba između predsjednika Republike s jedne strane i predsjednika vlade i sabora s druge strane. I ovaj tjedan je na tapeti bilo predsjednikovo helikopterovanje i koliko to košta nas porezne obveznike. Jutros je izabran automobil. Vojni helikopter nije prevezao Zorana Milanovića do Požege iz koje predsjednik odgovara na kritike vlade. Prvo kaže uopće ne leti Black Hawkom. Plenković, Anušić ne razlikuju Black Hawk od ruskog helikoptera. Mene cijelo ljeto prevoze ruskim helikopterima. Dakle, ne samo da su zločesti, nego uopće nisu u stanju pogledati o čemu se radi. Ruski helikopter. S ruskim helikopterima, jer su nesigurniji. Ako ga ne možeš pobijediti na izborima, pa možda pogine kao iranski predsjednik u starom ruskom helikopteru. Ali šalim se, mislim, pa ne žele oni da predsjednik negdje strada. Tome služi to što dojavljuju medijima gdje leti i ugrožavaju njegovu sigurnost. Ako ga ne možeš pobijediti, neka strada u atentatu. Šalim se, ma nisu oni takvi. Mislim, nemaju se razloga bojati Milanovića ili mu pakirati smrt. Imaju snažnog kandidata. Ovo je valjda najgori hang, clean and jerk koji sam vidio u životu. Dobro, ispravka još od kad sam sam sebe vidio prije 7 godina kako to pokušavam raditi. A budemo snimili jedan fitness influencerski video za Dragana Primorca kad se Jan vrati s mora. Ne otkriva točan broj, ali odbacuje optužbe za prekomjerno korištenje vojnih resursa. Kaže, to se vladu uopće ne tiče jer o tome odlučuje osiguranje. Kad sam išao u Barban, sjeo sam u auto, uvjeren da idem autom. Iz svog stana.
Za pet minuta dignem glavu, nisam na Savskoj. Pitam, gdje me vozite? Pa na prekriže. Znači, helikopter. 100 puta, 2 puta, to se njega ne tiče. Međutim, helikopteri su samo tokom ljeta. 7. i 8. mjesec, to je sve. Da je svaki dan, to se njega ne tiče. Znao sam da predsjednik nema baš nikakve ovlasti, ali baš da je na razini mrtvog Bernija iz filma Weekend s Bernijem, pa da ga vozaju kako neki drugi hoće, da on o tome uopće ne odlučuje, to je dosta žalosno. Sjedneš u auto i odjednom, gdje me to vodite? Mislim, to nije rečenica jednog predsjednika, nego otete osobe. Je li to ta duboka država o kojoj pričaju i s kojom nas plaše, a? Oni upravljaju s predsjednikom. Trepni zoki ako si otet. A to da se Plenkovića to ne tiče, koliko je to puta, e pa možda se ne tiče, ali su dojavili, ha kome drugom nego Večernjem listu. I utvrdilo se i izračunalo da je Zoki letio u 4 godine mandata 348 puta i da je to sve skupa koštalo 1 milijun eura. E sad, jel to puno? Jel to razbacivanje? Meni je sigurno rasipno. Neki sigurnosni stručnjaci kažu da nije i da se time izbjegava gužva koju bi ljeti Zoki izazivao u trajektnim lukama, a birači nek vide i prosude na skorašnjim izborima. Zoki tvrdi da on ne odlučuje o tome, ali ministar Božinović tvrdi suprotno. Milanović kaže zna tko je iz sustava odavao informacije novinarima o njegovim letovima, no još jednom podcrtava, izvide obavještajnih službi nije tražio on, već MUP. Policija je to potvrdila, ali ministar kontrira kada je u pitanju odluka o prijevoznom sredstvu štićene osobe. Kako se putuje, što su protokolarne obveze, odlučuje kabinet, protokol štićene osobe, a policiju se onda pita, odnosno službe sigurnosti, o mogućnosti da se nešto realizira. Ali ponavljam, odluka nije na policiji. Dok je premijer već ranije govorio da njemu osiguranje gotovo nikada nije predlagalo vojni helikopter, Milanović nudi objašnjenje. Zato što se boji. Ali zato leti avionom koji je 10 puta skuplji, koji je također resurs, iz Gorice u Dugo Selo. Naravno da se ne bojim helikoptera, ja sam se vojnim helikopterima vozio u mandatu 2 ili 3 puta. Nego su mu Milanovićeva objašnjenja, kaže Plenković, jednostavno smiješna. Rade debile od cijele hrvatske javnosti. Kakve su to gluposti? Znači, em što lažu, em što se rugaju, em što se smiju, em što bahato i nadmeno koriste vojne resurse i ogromna sredstva naših poreznih obveznika da bi se bez veze nepotrebno vozili helikopterima i sad glume da se ja vozim avionom od Gorice do Dugog Sela, naravno što je opet teška laž. Mislim, Andrej, bukvalisto, da nisi shvatio da te Zoki prca s ovim da letiš od Velike Gorice do Dugog Sela. Znači, ovo si ti, a ovo je šala koja je preletila preko glave. Kao Black Hawk ili ruski helikopter. A to oko korištenja resursa i pravljenja debila od nas, pa sjećamo se jako dobro onog puta tebe i HDZ-ovaca kad ste letjeli u Finsku na stranački skup europskih pučana s vladenim zrakoplovom, čiji sat leta košta puno više od sata leta Black Hawka, pa se sjećam onog dječački tantrumskog ponašanja da neću dati podatke povjerenstvu za sprečavanje sukoba interesa. Tad si ti radio od nas debile. A i dobro mi je ovo. Ne bojim se ja helikoptera. Letio sam ja 2-3 puta u 8 godina mandata. To malo zvuči kao da se bojiš. Ali dobro, ti nisi kao Zoki, nisi rasipa, ni ti, ni nitko tvojih ministara. Jesi tako rekao? Dakle, Black Hawkovi nisu taksi, on je jedina štićena osoba u Hrvatskoj, ima nas popriličan broj. Ja ne znam za nikog drugog ko je to valjda iz dokolice ili pod navodnicima nečijeg savjeta koristi helikoptere. Dakle, tu priču treba jasno nazvati onim što ona jest, a to je da se ured predsjednika ruga hrvatskoj javnosti kada kaže da mu neko savjetuje kako da putuje. On ne zna nikog! Srećom, kolega novinar Al Jazeere Goran Latković sjeća se jednog sjajnog ministra, Marija Banožića, možda ga se i vi sjećate, koji se od vojarne u Karlovcu prevezao do poligona u Udbini baš s helikopterom, dok je službenu G-klasu ostavio parkiranu u Karlovcu. Ali dosta više o rasipništvu i licemjerstvu. Ajmo mi na ono po što ste svi došli. Unutar stranačke izbore. Tako vidim SDP
u sljedećih 4 godine. Pokušat ću javni, reći ću vokabular, javni diskurs, umjesto riječi rast staviti riječ razvoj, jer bez dijela državnog intervencionizma, ali u ekonomiju, nažalost, naša depopulacijska područja neće uspjeti preživjeti ovu globalnu utakmicu. Dakle, razvoj, a ne rast. Naši prijatelji su i sindikati, ali naši prijatelji su i mali i srednji poduzetnici koji su zapravo radnici. Joj, ne te unutarstranačke izbore, kog je briga za taj DP sa slovom S ispred? Kako dosadno i nenadahnuto. Hajdaš donosi novu riječ, umjesto rasta, razvoj, wow. Jebno, ono. Čestitam na tom proplamsaju retorike i policija neviđenog valjda od Rooseveltovog New Deala. Imaš ti neki konkurenata tamo s nečim boljim? SDP se dogodilo, što sam malo prije spomenuo, na neki način frakcije koje nisu na neki način legalizirane kroz sam statut, odnosno legalizirane kroz statut, ali su one pritajene i tu se zapravo događa da smo polarizirali stranku na one koji su dole i oni koji su zapravo gore, koji su bogom dani da upravljaju strankom ili koji su se predbilježili kad su se rodili da budu saborski zastupnici, da budu ministri i da budu na upravljanju s jednom strankom. SDP ću svakako maknuti od tog dijela da SDP postane OPG. SDP nije OPG ničiji. SDP je jedna ozbiljna stranka koja mora biti na svojim zdravim načelima. Jedna ozbiljna kor? Što? Korporacija? Jesi to htio reći? I što znači to? Oni koji su gore i koji su dolje? Je li to kao neka seksualna aluzija? Kao da oni što... Dobro, da se sad ljepše izrazim. Oni koji opće... I oni koji su općeniti, jel se tako kaže za one nad kojima se opći, općeniti? Mislim, općenito mi je sve ovo bez veze, ima još tko. Nisam rekla da ću uskratiti podršku u slučaju da postanem predsjednica SDP-a Zoranu Milanoviću. Rekla sam da bih provela svojevrsni referendum unutar stranke, da bih pitala članstvo što misli o toj podršci i u skladu s tim bih postupila bez obzira na vlastito mišljenje. Mislim da je to jedino i demokratski i legitimno. Neki dan smo imali priliku čuti i predsjednika Peđu Grbina koji je rekao da je moguće preispitati tu odluku. Ja smatram da je bilo ishitreno i preuranjeno donijeti takvu odluku na posljednjoj sjednici glavnog odbora zapravo prije unutarstranačkih izbora. Vidi, vidi! Kao i 100 puta do sada u Hrvatskoj, pored svih mužjaka, jedino žena opet ima muda dovesti u pitanje bezuvjetnu podršku Milanoviću i zagovara neke demokratske procese da se stranka izjasni o tome želi možda izaći iz te toksične veze. Vjerojatno ne želi, i gospođa si je moguće zapečatila sudbinu, ali cijenim metaforička muda koja nemaju ovi sa stvarnim mudima. Ali dosta ovoga. Dajte nam noć dugih noževa u DP-u. Radić uzvraća, zbog penave sam odustao od Ministarstva demografije. Ministarstvo demografije sam ja zamislio kao ministarstvo koje će imati jake poluge upravljanja, da će imati državne nekretnine, način da može dati zemlju, stanove ljudima, da može razvijati demografsku politiku i da ima pod sobom useljeničku politiku, to je administrativni dio MUP-a. Mene su u tom trenutku to minirali i stranke, što me iznenadilo, naravno da onda druga strana to nam nije htjela dati. Nastavak je to prošlotjednih optužbi među taborima unutar stranke koji su započeli kaznenom prijavom za izvlačenje novca i krivotvorenje dokumenata. Za to je Stipu Mlinarića optužio brat Marija Radića. Optuživati ratnog junaka zbog 500 eura je prljavo, kaže Penava i najavljuje. U stranci ne mogu ostati i on i takvi ljudi. Ostati u društvu ljudi koji pakiraju Stipi Mlinariću je nešto što je apsolutno i to na temi istraživanja i procesuiranja ratnih zločina, otkrivanja masovnih grobnica, je nešto što nisam ja, što je meni strano. Da, nije Radić ne uspio proći sigurnosne provjere za ministra, nego ga se miniralo iz stranke, a iz HDZ-a. Mislim, ovo drugo čak i vjerujem. HDZ se opredijelio za bivšeg nepametnog kolegu iz stranke, Penavu, a ne ovog biznismena s hrpom ideja koji hoće hrpu poluga vlasti. Naravno, muzika za moje uši je da je prljavo ratnog junaka optužiti zbog 500 eura izvučenog novca mjesečno iz udruge za istraživanje ratnih zločina. Pa ne može ratni junak biti kriv za
tako što, to mora biti neke veće cifre. Samo nismo još čuli kolike. Ovo je nedovoljno da potamni sjaj našeg ratnog junaka Ćipe. Inače, sjajno je kako je to on objasnio. To je za informatore o ratnim zločincima i masovnim grobnicama. I baš svaki put 500 eura. Jesu to neki informatori na paušalu pa dobiju 500 eura svaki mjesec, nekad za puno informacije, nekad za ništa? Ili je tarifa uvijek 500 eura po informaciji, bez obzira koliko velika ili bitna bila? Da su bar različiti iznosi, pa bih i povjerovao da se tako kupuju informacije, ali baš 500 eura. 500 eura svaki put. Prosto nevjerovatno. Ali dobro, Ćipe je tu s penavom zbog 500 eura, ali Peternel, Bartulica i Bujanec u svoju stranu odabrali zbog puno ozbiljnijih Radićevih 17 milijuna eura imovine. Veži propetog crnog konja gdje ti gazda Radić kaže, a Bartulica? Ima Bartulica još prigovora. Nije trebalo podizati kaznenu prijavu protiv Plenkovića. Jasno sam rekao da je to pogrešno, to se naravno odbacilo, ali sada smo upućeni na suradnju sa istim Plenkovićem. Nisam ja predavao kaznene prijave protiv heroja Domovinskog rata, nisam ja vlasnik ili u odnosima sa televizijama i novinarima koji u kontinuitetu nanose štetu Domovinskom pokretu. Bartulica priznaje da ga je povrijedio izostanak stranačke podrške u vrijeme kada je pokušavao dokazati da nema ništa sporno s njegovom imovinom, iako mu gotovo svi obiteljski prihodi odlaze samo na kreditne rate. Pa gledajte, neki su me javno zajedno sa novinarima, neki su javno me cipelarili, da tako kažem, i sudjelovali u jednoj hajci, tako se to ne radi. Penava stranačku nelojalnost vidi drugdje, u podmetanju Stipi Mlinariću. Da se montiraju video uraci o tome kako se heroji Domovinskog rata ne znaju prekrižiti, to ipak govori o prvo jednoj slabosti gospodina Radića i njegove svite. Najzabavnije ovdje što su kao svi zgroženi jedni s drugima, iako oduvijek znaju svi o svima sve, o prošlosti, o novcima, o vlasništvima na televizijama, kupljenim novinarima, izvlačenju novaca, neobjašnjivim imovinama i JNA prošlosti. I što se Ćipe ne zna prekrižiti. Pa mislim, meni ovdje izgleda sasvim dobro prekrižen. Ali, dok je trebalo trovati javnost lažima, mržnjom, nacionalizmom, bili su svi za jednog, jedan za sve. Ali kad se slegla prašina, fotelje podijelile, ali ne svima, onda je krenulo glođenje i Hrvatine su tu nepogrešive. Jedni namjereni s foteljama, a oni bez fotelja namjereni na Radićevom i Vujnovčevom bogatstvu. A Hrvatsku, kao i uvijek kad je riječ o Hrvatinama, ko je? Vikaće, Srbin, Srbin, pazi, Srbin, ide Srbin! I puni džepove. I tako još od 1990. dok je i bilo neke stvarne srpske opasnosti, a danas kad je nema i dalje služi za istu stvar. Podebljavanje džepova. Neizostavno besramlje Hrvatina. I došla je u konačnici ta sudbonosna subota, pa pogledajmo rezultate obračuna kod DP Korala. Evo ga s druge strane. Možda su si Penava i Radić posljednji put pružili ruku, jer teško da će nakon svega dijeliti isti stranački dres. Da su podjele duboke i nepremostive bilo je jasno i neposredno prije sabora. Svatko je došao sa svojom svitom. Penava i njegovi najprije kod spomenika Franji Tuđmanu najavili su scenarij. Mario Radić je došao do svoga kraja. On je danas došao do momenta kad se mora suočiti s realnošću. Posljednje što pokušava sa ovim jogurt revolucijom ili događanjem naroda u svojstvu najboljih udbaških škola i metoda jeste posljednji pokušaj iluzije da zaigra na kartu krađe na ovim izborima. Radić je u oči sabora ipak nastojao djelovati afirmativno. Još uvijek nije kasno. Pozivam sve da smirimo strasti, da demokratski izaberemo novog predsjednika i vodstvo. Ako je to tako kako priča gospodin Penava, ne znam čega se on boji. Znači, tajno glasovanje, promatrači, to je standard demokratski u kojemu je skandalozno
da uopće razgovaram. Na saboru koji je naoko počeo mirno, nije se o tome ni razgovaralo. Većina delegata prihvatila je prijedlog da se predsjednik i zamjenik stranke biraju javno, što je značilo kraj daljnjeg sudjelovanja na saboru Radićeve struje. Ako ne možemo mi izboriti uopće da se stavi na glasanje naša odluka, nakon toga je... To je sve besmisleno, mislim, to je čisto silovanje. Onda napuštate izbor? Napuštamo izborni sabor, mislim, nemamo šta te tražiti. Koliko ljudi imate s vama? Ne znam, nisam brojao ljude, niti me zanima ljudi, ali ne može se ne dati da se glasa o amandmanu na poslovnik. Ova stranka od ovog trenutka više ne postoji. Radi se o jednoj primitivnoj bandi, radi se o uličnoj krađi u organizaciji jedne bande. Au, pa nije neko ovako ubio nekog Radića na nekoj skupštini još otkako je Puniša Račić pucao na Stjepana Radića u Beogradskoj skupštini 1928. Kakav atentat. Radić se 24 sata ranije bunio da mu ne daju promatrače kod izbornih kutija, a Penava ga doktorski nagradio javnim glasanjem, pa na danjem svjetlu članova i Domovinskog proljeva, nisu baš mogli riskirati u tajnosti se prikloniti Radićevom kapitalu na grani, nego su rukom čvrsto uhvatili ministarske fotelje, državno-tajničke pozicije, kao i upravne i nadzorne odbore i podržali Penavu. Obučar Ćipe, te profesor tjelesnog i odustajač od doktorata ekonomije u Osijeku, a to je svaka HDZ šuša uspjela završiti, Ivan Penava, nadigrali su doktora kemije Petarnela i velikog biznismena Marija Radića. I zvuči malo nevjerojatno, kao da je neko imao nekog dobrog instruktora. Nećemo nikad znati. Ono što je bitno je da su se raspali, raskolili i da su sada manja društvena opasnost. I ne znam kako će se spin-offovi ove stranke zvati, ne znam, evo par prijedloga, recimo Domovinski pokret 2020. Tad su osnovani. Hrvatski čisti domovinski pokret. Autohtoni domovinski pokret. Domovinski pokret dr. Miroslav Škoro. E da, Miroslav Škoro. Čovjeku su napakirali švaleraciju sa suradnicom, butelje vina i CD-ove dok su ga izbacivali iz stranke koji je osnovao. A sad je Radić završio kao oficer JNA i čovjek koji ne može proći sigurnosnu provjeru za ministra. I to u režiji čovjeka kojeg je doveo da mu bude karizmatični predsjednik stranke kojeg će valjda on kontrolirati. Eto, poetska pravda za domoljubnog poetu Škoru. A razočarani desničari ne čekaju iduću veliku desnu nadu koja će ih opet ujediniti u borbi protiv jugokomunista i srbočetnika, a onda opet besramno izdati i napuniti džepove. Kad ste čobani, budale, laku noć.